Zbog novonastale situacije sa koronavirusom nismo u mogućnosti da treniramo kao inače. Međutim, to nije razlog da kršimo propisane mjere, već i kod kuće možemo trenirati i ostati najbolje. Pozdrav za sve naše trenere, prijatelje i simpatizere kluba. Apelujem na vas da zajedno sa nama pridržavamo se propisanih mjera kako bi što prije prebrodili koronavirus. Ostanite kod kuće.